Poštovani gledatelji, dobro večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Što za Hrvatsku znači pobjeda Trumpa, a što pobjeda Bidena? Je li u Americi moguće nepriznavanje izbornih rezultata? Može li zemlja potonuti u kaos i građanske nerede? Hoće li konačnu odluku o predsjedniku najjače svjetske velesile donijeti Vrhovni sud? To analiziramo večeras u otvorenom u kojem gostuju Zoran Kurelić. Đana Luša. Dobro večer. Jakov Žižić. Dobro večer. Tvrtko Jakovina. Večer. I u Washingtonu Miomir Žužu. Dobro večer. Uvodni prilog pripremila je Nataša Ban. Mrtva utrka za Bijelu kuću još traje. Sili se broje. U većini saveznih država pobjednik je poznat, ali u njih 7 većina ovisi o nekoliko tisuća glasova. Arizona, Wisconsin, Nevada, Michigan, Sjeverna Karolina, Georgia, Pensilvanija. Te će države odlučiti hoće li pobijediti aktualni predsjednik Donald Trump ili demokratski kandidat Joe Biden. Trenutačno tijesno vodi Biden. Prošle noći obratio se građanima ne podliježući euforiji. Ističe, dok se ne prebroje glasovi, nije gotovo. Znali smo da će prebrojavanje glasova trajati dugo, tako da smo sigurni da nećemo skoro doznati tko je pobijedio. Ali gledajte, osjećamo se dobro, zaista dobro, i mogu vam poručiti na dobrom smo putu da pobijedimo na ovim izborima. Nakon Bidenova obraćanja, aktualni predsjednik proglasio je pobjedu, iako su rezultati bili još daleko. Večerašnji rezultati su fenomenalni. Kakvo glasanje, kakav uspjeh. Građani su izašli na birališta u rekordnom broju. Pobijedili smo u državama u kojima to nismo ni očekivali. Na Floridi, u Ohaju. U ranoj proslavi pobjede pozvao je i da brojenje glasova prestane, aludirajući na izbornu prevaru. Sve je to jedna velika prevara američke javnosti i ne samo to, već i sramota za cijelu zemlju, jer mi smo spremni na pobjedu. Iskreno rečeno, mi smo pobijedili na izborima. Zato ćemo se obratiti Vrhovnom sudu i tražiti da se prekine s prebrojavanjem. Ne bismo htjeli da nam se naknadno pojave neki nepostojeći glasovi. Rekao je to u trenutku kad je trebalo prebrojiti još milijune glasova, a dojava o izbornim nepravilnostima nije bilo. Zbog te izjave oštro su ga kritizirali iz suprotnog tabora, ocijenivši je kao napad na demokratsko pravo glasa. Pandemija izazvana koronavirusom promijenila je način glasanja. 2016. 46 milijuna Amerikanaca glasalo je ranije dopisnim putem, a sada čak 100 milijuna. Pobjednika još nema jer sve te prije poslane glasove treba precizno pobrojiti. Dodatnu je nervozu unijelo to što su u pojedinim državama izborne komisije prekinule brojenje tijekom noći. U Pensilvaniji je poštom glasalo 10 puta više građana nego 2016. Poslije podne je objavljeno da se ondje moraju prebrojiti još milijuni glasova. Ovi se izbori rješavaju u Pensilvaniji i sigurni smo da će se Joe pobjednički vratiti u našu ponosnu državu. Istraživanja javnog mišljenja koje su prije izbora Bidenu davala znatnu prednost pokazala su se pogrešnima. Hispanoamerikanci na Floridi tako su za svog favorita odabrali Donalda Trumpa. Jednostavno, mi Latinosi, ljudi smo vjere, djeca Božja. I mi smo, baš kao i Trump, protiv pobačaja. Mi smo za život. Prema nekim preliminarnim procjenama, više od 160 milijuna Amerikanaca glasalo je na ovim predsjedničkim izborima, a to je najveći odaziv u posljednjih 120 godina. Dok se glasovi i dalje broje, predsjednički su se kandidati oglasili na Twitteru. Trump je opet izrazio sumnju u izbornu krađu. Jučer navečer bio sam u prednosti, često i solidnoj, u brojnim ključnim državama. A onda, jedna za drugom, počele su magično nestajati s prebrojavanjem glasačkih listića koji su se iznenada pojavili. Baš čudno. A Biden mu je također na Twitteru odgovorio kako neće stati sve dok se ne prebroji svaki listić. Prema pisanju britanskog Guardiana, Joe Biden kao predsjednički kandidat osvojio je najviše glasova u povijesti SAD-a, više i od Baracka Obame, gotovo 70 milijuna. No to i dalje ne znači da će postati predsjednik. Igra živaca se nastavlja. Da, igra živaca se nastavlja. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje što za Hrvatsku znači pobjeda Trumpa, a što pobjeda Bidena. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije, a na njezinu početku idemo odmah do Washingtona. Tamo nas čeka bivši ministar vanjskih poslova Miomir Žužul,
Gospodine Žužul, sjećam se slične emisije prije 4 godine. Većina analitičara je govorila da će Hillary Clinton dobiti izbore. Vi ste tad prvi u stvari rekli da će Trump dobiti izbore, kako što se i dogodilo. Pa vas sad odmah pitam ko će dobiti izbore i kako ocjenjujete ovu situaciju? Pa to je dosta teško kategorički reći. Međutim, ja sam vam i jučer rekao da ovaj put se ne bi usudio prognozirati kao prošli put, ali ja mislim da u ovome trenutku je jasno da Biden ima prednost i mislim da je prilično vjerojatno da će Biden postati sljedeći predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Hoće li Donald Trump to primiti mirno? Što naravno, sad čeka Ameriku? On je i prije imao najave o tome kako neće primiti. Ona sinoćnja izjava je malo zapravo čudna, pogotovo u dijelu gdje proglašava pobjedu, jer nije na kandidatima da proglašavaju pobjedu, ali mislim to je tipična njegova retorika kojom je on zapravo i ušao u politiku i održao se u politici cijelo ovo vrijeme. Kakve će akcije iza te retorike slijediti, ja ne znam, ja ne očekujem nikakve velike nemire, nikakve velike katastrofe. Pravne akcije će sasvim sigurno biti, ali to je isto dio demokratske procedure, svaka država. Ono što treba shvatiti da Amerika je zapravo podijeljena na 50 država, ovdje je to čak 50 plus jedna. I svaka ima svoje izborne specifičnosti i svoje izborna pravila. Ona su različita od države do države. Ono što je bitno da se ta pravila poštuju, a u ta pravila ulazi i pravo suda da provjeri da li je bilo sve u skladu sa procedurom. I to je demokracija. Ukoliko se to utvrdi, ja mislim da će se utvrditi, onda mislim da bi se relativno brzo mogao znati predsjednika, to relativno brzo, u najboljem slučaju negdje sutra ujutro, pa a mislim do kraja tjedna da će se ipak znati ko je predsjednik. Gospodine Žužul, kažete da se ne bojite nekih nereda, međutim, vidjeli smo slike na ulicama američkih gradova, prazne se izlozi, zakivaju daskama, ljudi se boje da bi mogli doći do nereda kakvi su se događali, evo, nedavno u slopu pokreta Black Lives Matter. Ma je, naravno, ali ti neredi nemaju jedinstven politički predznak, u njima se zapravo nalazi i krije svega i svačega. Naprimjer, apsurdno je da je sinoć bilo određenih, ne baš nereda, ali određenih protesta u trenutku gdje se uopće nije znalo ko će pobijediti ili neće. Ja vam mogu reći, ovo ne slika je iz studija, međutim, ja sam doista u blizini Bijele kuće, tu sam sad došao, ne da nema nikakvih nereda, nego doista nema ničega. Nažalost, Washington je prilično prazan grad iz drugih razloga, ali u ovom trenutku toga nema. Ja mislim i vjerujem da se neće niti dogoditi. A nažalost, ti neredi se zapravo događaju iz niza razloga. Oni su inicirani od različitih grupa, nema tu nikakvih tajni da je to doista tako i nisu vođeni samo nekakvim principima i principijelnim idejama. Hvala vam lijepa za sada. Idemo čuti komentare studija. Profesore Kureliću, gledao sam vas ujutro u mreži prvoga, odnosno slušao na radiju, pa sam vas gledao u specijalki, sad ste u Otvorenom. Ujutro izgledalo kao da Trump dobiva. Kako sad stvari stoje? I u popodne izgledalo kao da Trump dobiva, sada izgleda kao da Biden dobiva. I ako bude onako kako sada stvari stoje, to znači da ide Nevada Bidenu, da je Arizona otišla Bidenu, da Michigan ide Bidenu i da Wisconsin ide Bidenu, on ima 270 glasova sa svim što je imala Hillary Clinton prije, a Donald Trump bi imao 268 i to bi bila jedna od najtjesnijih pobjeda u povijesti Amerike. Idemo pogledati tu kartu Amerike prema ovim zadnjim podacima. Dakle, crveno su države koje pripadaju republikancima, plavo one koje su pripale demokratima, svjetlo plavo su one u kojima vode demokrati, a ove, uvjetno rečeno, roza, one u kojima vodi Trump, dakle, republikanci. Dakle, i kažete, jedna od najtanjih pobjeda. Sjećamo se onog prebrojavanja glasova na Floridi, kada je Bush dobio protiv Al Gora. Tad se, koliko glasova se tu radi? 600, ja mislim. 600 glasova. Dakle, sve se brojalo do... Hoće li se sad tako nešto dogoditi? Već sad je ponovno brojanje u Wisconsinu. Tražili su, to su večeras tražili, Trumpova kampanja je tražila ponovno, jer je manje od 1% razlike. Mislim da je nekih 8000 glasova u korist Bidena. To je već počelo i mislim da su tražili blokiranje daljnjeg brojanja glasova za Michigan.
To su već dvije sudske inicijative koje su danas. Blokiranje, čujem da je vojska okružila mjesto gdje su prikupljeni glasovi. Policija štiti mjesta za ovo od Trumpovih nadzornika, potencijalnih nadzornika glasanja. Vojske odvjetnika sad kreću prema tim ključnim točkama. Jesam li dobro shvatio za prebrojavanje? Dobro, mislim, ima nekoliko, ima jedan i drugi tim, ima ozbiljne odvjetnike i gledao sam na Sky-u jednog od top odvjetnika Bidenovih i on je rekao da uopće ne osjeća nikakvu nervozu jer su toliko velike razlike. U Michiganu je preko 40.000 glasova, u Wisconsinu je preko 7.000 glasova. Dakle, ako ide recount, dakle, ponovno brojanje, minimalne su šanse da se nešto dogodi i oni ne vjeruju da bi se Ustavni sud ikada usudio oduzeti pravo državi da određuje pravila pod kojima ljudi glasaju. Jer kada se ušlo u to, razara se sama logika federacije, tako da, nije mi zvučao naročito zabrinuto ovaj top advokat. Profesor Seluša, ajmo malo pojasniti taj američki elektorski sustav. Dakle, on je potpuno drugačiji od našeg. Vidimo, dakle, ovo su te savezne države, u stvari svako od njih je posebna država koja čine Sjedinjene Američke Države. Kako se bira predsjednik u stvari? Pa radi se o vrlo specifičnom izbornom sustavu koji izaziva brojne kontroverze. Sjetimo se prije 4 godine izbora između Hillary Clinton i sadašnjeg predsjednika Trumpa. Kontroverze su zbog toga, ali mnogi smatraju da taj izborni sustav ne reflektira volju ili želju američkog naroda. Svjedočili smo tome da je Hillary Clinton dobila veći broj glasova Amerikanaca, na kraju nije pobijedila. Dakle, ukupno je riječ o 538 izborničkih ili elektorskih glasova. Za pobjedu, kao što znamo, treba 270. Oni se, ti izbornički elektorski glasovi se distribuiraju prema osvojenoj većini glasova u toj državi i zbog toga se smatra da se ne reflektira ukupna volja američkog naroda. Dakle, osim u nekoj državi ko osvoji 50% plus jedan jedini glas, on dobiva sve elektorske glasove. Tako je. Osim u dvije države, to su Nebraska i Maine, gdje je drugačiji način izbora elektora. Imamo District of Columbia koji ima 3 elektorska glasa. Znači, treba 270 tih glasova. 270 glasova i naravno postoji opet mogućnost da kandidati budu izjednačeni. Nakon zasjedanja elektorskog ili izborničkog kolegija isto tako postoji mogućnost da neki elektori ne glasaju onako kako bi trebali s obzirom na većinu glasova. I imamo situaciju ako su izjednačeni da na kraju presuđuje kongres u tom slučaju. Komplicirano. Profesore Žižiću, zašto utorkom? Evo, danas je utorak. Zašto izbori utorkom? Pa to je zapravo, jeli, po tradiciji prvi utorak nakon prvog ponedjeljka u studenome, jer znači nema više berbe, nema više žetvi, znači ipak, znači to je ipak još iz 19. stoljeća vrijeme, jeli, farmerske, zemljoradničke Amerike. Izbjegava se zapravo, ako je, znači, nije prvi ponedjeljak, izbjegava se zapravo, jeli, jer je tradicionalno prvi, jeli, dan u mjesecu su bili, znači, rezervirano za odlazak u središte okruga vezano za sudske poslove, jeli? I onda zapravo tako dobijete, jeli, da ste izbjegli taj ponedjeljak. Zapravo tradicija je ostala, znači, prvog utorka nakon prvog ponedjeljka. A srijeda je sajmeni dan, pa se onda prodaju proizvodi. I onda je zapravo, eto tako, to je jedna tradicija. A nedjelja? Pa nedjelja je zapravo isto, naravno, vezana za odlazak u crkvu. Ipak je Amerika bitno, jeli, prožeta kršćanstva. Kad smo već kod kršćanstva kao temelja, do sad su svi američki predsjednici bili waspovci, odnosno, dakle, white anglo-saxon protestant, osim JFK-a, JFK. Njega su ubili 63. u Dallasu. E sad bi, ako Biden dospio u Bijelu kuću, bi mogao biti drugi katolik u Bijeloj kući. Ili možda će to Trump postati, što vi predviđate? Pa da, to je, jeli, nakon Johna Fitzgeralda Kennedy-a, znači 1960. Znači 60 godina poslije bi moglo biti da to bude drugi katolik, jer Biden je bio potpredsjednik katolik. Sada postane kao katolik predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Kao što smo rekli, znači ipak, kao što ste rekli, kršćani su općenito, jeli, ovo je znači prilika da bude, da bude katolik, naravno, jeli, u tom svemu katoličkom biračkom tijelu u Americi se pokušao jednako približiti Donald Trump. Znači, uspio tome. Evo, gledamo, dakle, da su Latinoamerikanci mnogi glasali za Trumpa.
Pa to je malo ovako jedna specifična situacija da Latinoamerikanci po nekim istraživanjima su više konzervativni po pitanju tih društvenih pitanja, a opet s druge strane zbog neke tradicije jeli, i pitanja ove imigracije i socijalne zaštite više tendiraju glasovanju za demokrate. To je sad, naprimjer, čini se da od nekakve populacije Latinoamerikanaca na koju Trump najviše računa je ta populacija koja živi na Floridi, koja je opet dobrim dijelom kubanskog porijekla. To je naravno opet jedno pitanje, oni su više ono egzilanti sa Kube, ili koji se dosta protive i dalje ovom komunističkom režimu na Kubi. Tako da kažem, uglavnom, obojica su se zapravo pokušali približiti tom kršćanskom i katoličkom biračkom tijelu. Sad ćemo vidjeti, neka istraživanja prije jeli, su pokazivala da ipak jedna većina katolika u Americi ipak podržava Bidena, premda je prije 4 godine Trump je osvojio većinu glasova katoličkih birača u odnosu na Hillary Clinton. Opet zanimljivo, pokazalo se da kad se gledaju ti katolički birači, oni, ona kategorija koja vjeruje u sve ono što crkva naučava, da su ti ipak većinom za Trumpa. Vrlo zanimljivo. To su neki pokazatelji. Profesor Rekovina, kakav vi rasplet predviđate ovdje? Ja se nadam da će biti rasplet koji je predvidio dobar prognozer od prije 4 godine ambasador Žužul i da će se ovi trendovi u korist Bidena nastaviti, jer mislim da je to ne zbog njegovog katoličanstva, nego zbog onoga što bi on mogao pokušati učiniti ili vratiti u američkoj politici korisnije i bolje za svijet, pa je onda bolje i za Hrvatsku, a sigurno je bolje za Sjedinjene Američke Države. Međutim, 4 godine Trumpa je ostavilo posljedice i te posljedice će američko društvo još jako dugo morati prolaziti, jer podjele koje su do ovog stupnja bile izoštrene se ne mogu tek tako zaboraviti sa eventualnim rješenjem za nekoliko sati. Mi smo imali slučaj da su skupine koje je FBI otkrio u Michiganu, koji je ovdje bio spomenut, planirale oteti guvernerku te države, a to je bilo inspirirano od predsjednika. I kada imate čovjeka koji iz pozicije Bijele kuće može reći da se prestane brojati glasove, a ti glasovi nisu bili ilegalni, ti su glasovi bili najnormalnije u legalnoj proceduri poslani, onda šaljete vrlo ozbiljne poruke, ne samo za Sjedinjene Države, šaljete ozbiljne poruke za svijet demokracije općenito. Što se tiče i osim Irske, danas Poljske i Hrvatske, Sjedinjene Američke Države su najkršćanskija ili najvjerničkija zapadna nacija koja uopće postoji na svijetu. Međutim, to ne znači, i katolici su, ako baš hoćemo, najveća kršćanska denominacija, iako su protestanti ukupno, naravno, puno veći. Međutim, ne treba, kao što je to bilo sa Kennedyjem, ne treba previše na te stvari računati ili na te stvari tako gledati, jer Amerikanci sami na te stvari ne gledaju na način na koji se to kada gleda iz evropske perspektive. Dobro, idemo do Washingtona. Gospodine Žužul, što za Hrvatsku konkretno znači eventualna Trumpova pobjeda, odnosno reizbor, a što dolazak Joea Bidena na vlast? Pa što se tiče Hrvatske, ja zapravo vidim dvije razine odnosa. Jedno je sama Hrvatska, koja je država koja zapravo niti ima vanjsko-političkih problema, niti ima ikakvo otvoreno pitanje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Nama je pitanje hoćemo li nešto bolje surađivati, istoga profitirati ili ne. A to možemo i u jednome i u drugome slučaju. U slučaju Trumpa to je potpuno jasno koje su to značajke koje bi odredile te odnose. One su iskazane i za vrijeme posjete ministra vanjskih poslova, gospodina Pompea. Znači, prvenstveno, ako se išta zamjera, ne bi to čak stavio u kategoriju zamjera, nego ako se išta očekuje od Hrvatske, onda se očekuje da ne može postojati dilema Washington ili Peking, odnosno Amerika ili Kina, i tu je Trumpova politika bila vrlo eksplicitna, ali ne treba se zavaravati, ni Bidenova neće biti vrlo različita. Hrvatska je dio NATO-a i dio Zapadnog saveza i očekuje se da ne može stavljati ekvidistancu. To
naravno ne znači, niti smije značiti, niti Hrvatska smije prihvatiti, ali niko joj neće ni reći. Ne možete vi surađivati, ne možete ući u poslovne odnose sa Kinom, Rusijom ili kim god hoćete, ali treba znati koje su granice tih relacija. Znači, ne postoji za Hrvatsku nekada nametana dilema da li Brisel ili Washington, to je potpuno umjetna dilema. I ne smije postojati dilema Washington ili Peking, jer je Hrvatska svoje opredjeljenje tu napravila. Tu je američka politika jasna i ostaće jasna. Ali izvan toga ja ne vidim nekakvih ozbiljnih pitanja. Mi imamo dva bilateralna pitanja za koja vjerujem da će se riješiti. Jedno je ukidanje viza. Hvala Bogu da se konačno riješi. Zamalo se je riješilo, kriteriji su bili već ispunjeni. Ispunjeni su, ja mislim da će se to dogoditi uskoro. I drugo, koje je manje političko, ali gospodarski vrlo važno pitanje, to je pitanje ukidanja dvostrukog oporezivanja, jer sve dok se to ne dogodi, neće se dogoditi nikakve ozbiljne investicije sa strane Amerike u Hrvatsku, a Amerika ipak među vodećim investitorima, zapravo u puno stvari i vodeći investitor, na primjer u IT-u, gdje je naša, čini mi se, jasna razvojna budućnost. Ja mislim da će se to dogoditi, međutim, i sada je politička platforma postavljena je, treba odraditi posao. Ono što se može neizravno, ali ipak ticati Hrvatske, razlika može biti u odnosu prema našemu susjedstvu. Prvenstveno recimo prema Bosni i Hercegovini, gdje niko u Americi neće reći zaboravimo i bacimo u koš Daytonski sporazum i Dayton. To nije napravila niti Trumpova, pogotovo neće eventualna Bidenova administracija. Međutim, svjedoci smo ovih 25 godina da se Dayton kojekako interpretira. Dozvolite mi prije da kažem da ja kao i sudionik i aktivni zapravo djelatnik i dio toga Daytonskog sporazuma tvrdim da je Dayton napravljen na dva aksioma, dva principa. Jedan je princip da Bosna ostane kao jedinstvena država, a drugi je princip da postoji ravnopravnost, jednakopravnost ili konstitutivnost tri naroda u Bosni i Hercegovini. Zadnjih godina imali smo dvije moguće interpretacije. Jedna je da je tako uvjetno nazovem Dodigovska, odnosno Republike Srpske, gdje oni zapravo se sve više odvajaju od Bosne i Hercegovine i sve više ugrožavaju prvi princip opstanka Bosne i Hercegovine. Međutim, druga je bošnjačka, odnosno dijela Sarajeva interpretacija po kojemu se zapravo oduzima konstitutivnost naroda. To se vidilo u izboru i članova predsjedništva, ali inače se vidi stvaranje jedne unitarne države po principu jedan čovjek, jedan glas. Odmah da kaže, ni u slučaju Amerike, ni inače u slučaju svijeta demokracije, jedan čovjek, jedan glas ne znači više demokracije. Demokracija je nešto drugo, da ne ulazim sada u predavanje o tome, ali to je za Bosnu i Hercegovinu vrlo bitno. U ovome trenutku imamo to da je, da tako kažem, srpska strana otvoreno zagovarala, pozivala da se glasa za Trumpa, jer misle da im je u tome njihova bolja šansa. Bošnjačka strana je to radila za Bidena. Ukoliko Biden pobjedi, mislim da će State Department imati veću ulogu u tome, i u State Departmentu dosta ljudi koji su imali veze sa Daytonom ili imaju veze. Bošnjačka strana će nastojati, već nastoji, to vam mogu doista reći, progurati tezu o povratku oslonca na Sarajevo. Sarajevo da, ali Sarajevo u kojem su zastupljena sva tri naroda. Ono što je meni zapravo na određeni način kao promatraču, a nisam ništa drugo nego promatrač, krivo, da u jednom i u drugom slučaju Hrvati ostaju samo nekakva moneta za potkusurivanje. Zapravo niko ne pita hrvatski narod koja je njihova vizija. E sad, hrvatski narod, opet, doveo sam to u vezu sa Hrvatskom, ne može tražiti rješenje svoje vizije u Zagrebu, nego doista u svijetu, gdje će to tražiti i drugi, ali to je pitanje koje se tiče Hrvatske. Ono koje se malo manje tiče, a tu bi moglo biti određenih promjena, to je isto tako u Srbiji, pogotovo odnosima između Srbije i Kosova, ili kako što vole reći u Beogradu, Beograda i Prištine, i zapravo nastavka sporazuma koji je potpisan u Washingtonu.
I jedna i druga strana ima, vidi ponešto pozitivnog, ali bi se htjeli izvući iz tog sporazuma. Eventualni opstanak Trumpa znači da će on inzistirati na tome. Eventualni dolazak Bidena ne znači da će taj sporazum biti bačen. On je donio i dosta toga eventualno dobroga u rješavanju krize, ali mislim da će biti manje jednostran, neće gledati iz perspektive Beograda, nego će gledati više iz nekakve ukupne perspektive i mislim da će više gledati prema perspektivi da zapravo, i budimo realni, ja znam da to ne vole čuti u Srbiji, ali zapravo realnost je bez međusobnog priznanja, odnosno bez ulaska Kosova u Ujedinjene narode nema rješenja krize u tom dijelu svijeta. U idemo proširiti ovu raspravu, gospodine Žužul, idemo i ostale u nju uključiti. Evo, predlažem da čujemo i profesora Jakovinu na ovu temu. Dakle, ne tako davno smo svjedočili onoj slici pomalo bizarnoj gdje Vučić sjedi kao školarac ispred Trumpa u ovalnom uredu i poslije kad po povratku se hvali s olovkom koju je dobio od američkog predsjednika. Dakle, kakav će biti interes tu, evo, konkretno Trumpa i Bidena prema tom stanju u regiji? Pa evo, sad smo već čuli dvije točke gdje oni političari u regiji koji se ne mogu ili se barem nisu do sasvim nedavno smatrali prijateljima velikim Hrvatske, a to je bio Dodig, koji je nedavno se ta pozicija nešto s HDZ-om promijenila, i Vučić, dakle, da su zapravo više za Trumpa. Tako da mislim da su neki odgovori za hrvatske interese i bez ove multilaterale o kojoj sam ja mislio nešto reći i slično, sasvim jasni gdje bi bilo nešto sretnije ili povoljnije. S druge strane, Dayton je prije svega ili velikim dijelom američko pitanje, ali to nije samo američko pitanje, to je pitanje svih velikih sila koji su u jednom trenutku iza toga stali. U ovakvom trenutku svijeta nema nikakve šanse da će se taj sporazum mijenjati i Hrvatska bi trebala svoja rješenja i svoje prijedloge za Bosnu i Hercegovinu tražiti imajući te stvari na umu. Međutim, Biden bi trebao vratiti barem minimume onoga što je Trump pokvario. Dakle, Pariški klimatski sporazum je minimum. Bez Sjedinjenih Američkih Država ono što nam se svima događa sa klimatskim promjenama će biti puno teže riješiti. Tu je nužna američko prisustvo. Barem da se te stvari dogode, barem da se ne gleda na Europsku uniju kao na konkurenta, da se ne govori o NATO paktu kao možda nepotrebnoj stvari za Sjedinjene Američke Države i da se multilateralne organizacije naprosto ne ruše na ovaj način, jer male zemlje bez kakvih god slabih organizacija multilaterale imaju puno teži položaj i sva ova rješenja će biti puno teža. Za Trumpa je sporazum doista trenutak bizaran u Bijeloj kući kako je to izgledalo i kako su se ti političari zapravo ponašali, bio uspjeh, kako je sam rekao, na Bliskom istoku. Bio uspjeh jedne nacije koja sebe ne voli gledati kao kroz religijske oči, a on ih je strpao među muslimanske nacije, što doista nije prva odrednica za Albance, ni sa jedne ni sa druge strane ili treće strane granice. U tom smislu bi moglo doći do umirenja. Ovi nepopunjena mjesta u State Departmentu bi mogla postati popunjena. Mogli bi doći oni koji su nešto razumjeli ili razumiju o svijetu i možemo se nadati da će se stvari početi odvijati kako smo jedno vrijeme bili naučili. Svijet možda ne može bez vodstva. A ako već vodstvo nečije treba biti, onda je možda bolje da postoji vodstvo iz Washingtona, a ne Moskva ili Pekinga. Profesor Saluša, je li Trump s druge strane pomogao Europi da se osamostali, da se emancipira? To je uvijek bila kao neko dijete koja gleda s druge strane Atlantika. Sad kad je došla ta politika America First i na neki način svojevrsnog izolacionizma prema Europi, onda je došlo do promjene tih politika. Točno, iako bih ja rekla da je svaki dosadašnji američki predsjednik provodio na neki način tu politiku America First ili američki nacionalni interes na prvom mjestu. Razlika je naravno kako se ta politika manifestirala za vrijeme Obame i naravno ono što najavljuje Biden ukoliko postane predsjednik je da će se više vratiti multilateralizmu, međunarodnim organizacijama, međunarodnim sporazumima, dok se Trump fokusirao na ovo unilateralno djelovanje. U tom smislu se odmaknuo jako od evropskih saveznika. I ovo što je profesor Jakovina rekao, to vidimo na svakom koraku. Dakle, od toga da je započeo svojevrsni trgovinski rat, da nije završio onaj sveobuhvatni trgovinski sporazum, da je koristio svaku priliku da dijeli
dijeli packe evropskim državnicima. Sjetite se, u okviru NATO-a prozivao je evropske članice da ne izdvajaju dovoljno za obranu. S jedne strane, to je pozitivan impuls za i članice Evropske unije i evropske članice NATO u smislu da mogu konačno se osamostaliti i u tom sigurnosnom smislu i da više nisu toliko vezane u Sjedinjene Američke Države. Međutim, s druge strane, ako pogledamo izjave tih čelnika od Macrona do Angele Merkel i nedavno njemačke ministrice vanjskih poslova, činjenica je da jednostavno Evropa ne može bez potpore Sjedinjenih Američkih Država. Čak i u slučaju da Biden pobjedi sada na predsjedničkim izborima, naravno njegova politika prema Europi će biti drugačija, on će više uvažavati europske saveznike, ali isto to tako će zauzeti ovu poziciju leading from behind, dakle vodstvo iza kulisa, i pustimo konačno Evropljane da oni se pobrinu za svoju sudbinu. To je nekakav nastavak i one politike koje Amerika vodila neposredno nakon kraja Drugog svjetskog rata. Profesore Kuraliću, kad smo već kod regije i odnosa u regiji prema Americi, prema Trumpu, prema Bidenu, Janez Janša je požurio pa je čestitao Trumpu na pobjedi. To u diplomatskim krugovima nije baš često zabilježen potez. Da, prilično neobično za tako ozbiljnu državu kao susjednu državu Sloveniju da se tamo nije našao neko ko bi mu rekao: Janez, prenehaj, nego mu je dopustio da solira. To se ne radi, naravno, i pogotovo ako Joe Biden dobije izbore, on nije čovjek koji će to zaboraviti. To je dvostruka packa bila. Prvo, dakle, potpuno je solirao neovisno o Europskoj uniji. I onda, nakon što je Unija imala svoj stav, dakle, da se pričeka da se izbroje glasovi, on je svejedno, dakle, dva put stao na žulj Bidenu. Biden je inače škorpion. Škorpioni imaju dvije osobine. Jedna je da ne zaboravljaju i druga da ne opraštaju. Tako da mislim da Janez Janša nije napravio najpametniju stvar, pod pretpostavkom naravno da dobio Joe Biden. Dobro, s druge strane bio lojalan prema Melaniji, je li tako? To nisam siguran da je njegova državnička tužba. Ona je bila dostojanstvenija nego što se možda moglo pretpostaviti. I čini mi se da nije izazivala skandale. Ali baš niti jednu referencu nikada na to da dolazi iz Slovenije, čini mi se da je možda mogla biti u tom smislu više valorizirati svoje imigrantsko porijeklo i možda u tom smislu čak poslati neke prave poruke. Profesor Đečić, što sad idu razne špekulacije o mogućem raspletu situacije. Neke idu do nekih katastrofičnih predviđanja da će nastupiti neredi, da se, ako Trump izgubi izbore, ako ih ne dobije, da se neće dati iz Bijele kuće, da će ta stvar završiti na Vrhovnom sudu. Nedavno je Amy Barrett imenovana na Vrhovni sud. Ona je konzervativna sutkinja, pro-life orijentacije. Što mislite, hoće li činjenica da je većinu po tom nekom svjetonazorskom principu većina sudaca je desno orijentirana, da to ide Trumpu u prilog, ili će oni suditi po pravdi? Pa da, on je tijekom svog mandata imenovao zapravo, uspio je doći do imenovanja troje više konzervativnih sudaca Vrhovnog suda. Prema to opet u nekakvim konkretnim odlukama ne mora ništa značiti, ali šalje nekakve poruke. Što se tiče toga, mislim da bi zapravo ova situacija koja se sad javlja, čak bi po meni bilo bi dobro ako da to ostane unutar tih institucija. Mislim, u SAD-u često se ti politički sporovi rješavaju kroz pravo, znači na sudovima i tako dalje. Znači, ipak da se rješavaju, ako nešto postoji, ako postoji nešto, da se rješava unutar institucija, znači institucija sudbene vlasti. Naravno, da bi došlo do Vrhovnog suda, ono prvo mora proći te državne vrhovne sudove. Ako on bude zapravo, ako se oni budu tužili, ako se Trumpova kampanja bude na nešto, jer zapravo izborno zakonodavstvo je u nadležnosti saveznih država. I ako oni budu nešto osporavali vezano ili neke odluke izborne administracije, oni idu prvo zapravo unutar tih država na te sudove, te kasnije, ako nešto bude u nekakvom žalbi, onda kao što je 2000. kad je bio spor po pitanju brojanja glasova na Floridi, znači Bush mlađi i Gore, onda se uključuje taj vrhovni sud, znači američki vrhovni sud, i onda u tom slučaju
bi onda on možda mogao je li, da mu se vrati ta ipak činjenica da je uspio je li, nekako promijeniti sastav i da ima tu konzervativnu prevagu u Vrhovnom sudu. Opet naravno ipak treba reći da su tu ipak vrhunski pravnici, kako god oni imali svoja ideološka uvjerenja, ipak tu sjede vrhunski pravnici u Američkom Vrhovnom sudu, tako da treba vidjeti naravno kako će oni odlučiti o tim stvarima, ako dođe do toga. Profesore Kurliću, kakve scenarije, moguće verzije događaja predviđate? Ovako, ako se nastavi ono što je do sada bilo, dakle da Biden dobije izbore, dobiva ih najviše knap što možemo zamisliti, dakle sa 270-268, to Trump ne može izdržati nikako. Dakle, on će pokušati dakle, nekim pravnim koracima, tužbama i nešto napraviti, ali ja vam iskreno kažem, ima ljudi koji se u Hrvatskoj boje, ozbiljnih pravnika koji se boje da bi Vrhovni sud mogao na kraju krivo presuditi. Ja uopće ne mogu zamisliti da bi Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država zašao u pravo građana da glasa po pravilima kako to određuju sastavnice federacije. Dakle, taj ovaj fundamentalni pokušaj da se oduzme pravo glasa građanima koji su normalno glasali je meni apsolutno nezamislivo. Da je sastav 9 konzervativaca i 0 liberala, ja mislim da bi 9 konzervativaca odlučilo da građani imaju pravo glasati i ne vidim uopće koja bi od pravnih inicijativa dugoročno mogla biti pogubna za Ameriku. Prema tome, ako Trump izgubi izbore, izgubio ih je. I Vrhovni sud mu ih neće okrenuti. Dakle, on je nastupio i rekao dosta više prebrojavanja tih, to nisu dopisni glasovi, jel to su glasovi pristigli poštom. Da. Zašto je toliko ljudi glasalo poštom? Zbog korone. Aha, nisi htjeli izlagati na automatima za glasovanje? Mislim, svi sad govore kako Amerikanci imaju grozan izborni sustav i kako su u potpunom kršu i tako dalje. Niko ne govori kako su u uvjetima stravične korone u stvari organizirali izbore da im 100 miliona ljudi glasalo prije dana izbora. Mislim, to je fantastično. I sad dobro, naravno da će nešto duže to sve skupa. Jer bi mi mogli nešto naučiti s toga. Prebrajati. Absolutno. Ma mi smo dosta dobri i mala smo država, prema tome ne moramo učiti o tome. Naš izborni sustav je okej i način na koji radimo izbore je okej. Ali mislim, treba shvatiti da je Amerika zemlja od 330 miliona sa 50 članica federacija, koja svaka od federacija radi izbore na svoj način. I mislim, oni su u uvjetima korone odradili veliki posao i treba ga samo završiti. I mi ćemo sutra ili preksutra znati kad se sve izbroji ko je dobio izbor i onda idemo dalje. Ja, to nisu suspektni glasovi koji su bili slani poštom. Pogotovo zato što su Sjedinjene Američke Države 4% stanovništva svijeta, ali 25% umrlih od korone u ovoj krizi. I to je bila poruka onima koji su željeli glasati, da se ne izlažu i da ne čekaju. S druge strane, je bilo zadivljujuće promatrati gradonačelnika New Yorka koji je rekao 3 sata u redu za glasanje, jer je on uživo mogao prije datuma glasati, i oni drugi koji su to činili u Atlanti i tako dalje. To je pokazalo ili daje vjeru u demokratski proces. I s druge strane, Vrhovni sud je bila najcjenjenija, uvijek najcjenjenija, ali godinama, desetljećima, najcjenjenija institucija u američkom društvu, i trebalo bi tako to ostati, koliko god to nama možda izgledalo nestvarno za sud neki. Profesore Žižiću, dakle, s jedne strane vidimo korona, problem u Americi, 90.000 ljudi svakog dana dobije COVID-19. S druge strane, to očito bio veliki minus za Trumpovu kampanju. S druge strane, vidimo gospodarski rast koji je u ovom zadnjem kvartalu povijesno visok, ili tako? Kako je sad gospodarsko stanje? Da, naravno, to je bilo naravno prije početka korone, onda je naravno došlo do pada ekonomske aktivnosti, do povećanja broja nezaposlenih. Istraživanja ovih izlazne ankete govore zapravo da je opet bilo puno više glasača koji su rekli da im se poboljšali ekonomski uvjeti života nego oni koji su rekli da su im se pogoršali u odnosu na ove 4 godine, u odnosu na prethodne 4 godine. To je jako važno u Americi. U Americi je nastala ona poznata krilatica It's economy stupid. Važna je ekonomija, važni su ekonomski uvjeti života za glasovanje u Americi, za odabir biračkih preferencija. I sad je isto pokazalo se kad su istraživanja u sve nekakve tekuće probleme koje Amerika ima, naravno, i koronavirus, i rasnu nejednakost, i socijalno raslojavanje, i tako dalje, opet je zapravo pokazalo se da je ključna tema ekonomija. Znači, ono najvažniji nekako prioritet je zapravo ekonomija u Americi. Stvar se loše, Amerika je danas duboko podijeljeno društvo. To su rane koje će dugo morati zarastati. Što vi predviđate, kako se to može uopće popraviti da dođu na ono
stanje prije nego što su krenuli ovi svi neredi i ovi problemi? Evo, samo bi se kratko nadovezala na kolegu Žižića. Činjenica je da je predsjednik Trump planirao cijelu kampanju i temeljiti na odličnim ekonomskim pokazateljima. Pandemija COVID-19 je, nažalost, ga je spriječila u tome. Je, posljednji rezultati govore o ponovnom oporavku Sjedinjenih Američkih Država, međutim propali su bitni temelji njegove kampanje i njegove izborne politike. Što se tiče podijeljenosti američkog društva, vidimo i po samom odgovoru na pandemiju COVID-19 između dvaju predsjedničkih kandidata, gdje jedan je na početku uopće negirao postojanje virusa, organizirao je ogromne skupove koji su bili visoko posjećeni, negirao je ulogu znanosti i tako dalje. S druge strane, imamo kandidata Bidena koji je ipak dao povjerenje znanstvenicima, koji se odgovorno ponaša, koji smatra da treba povećati broj testiranja i još brojne druge elemente koje je dodao u svoju kampanju. To pokazuje samo jedan segment podijeljenosti. Onda imamo svjetonazorsku podijeljenosti. S druge strane, Trump kada je prebolio koronu, bi pokazao neku vitalnost, a istovremeno pokušava aludirati na Bidena kao Sleepy Joe-a koji je u godinama, koji je inertan, i onda Biden da to odgovori stalno trči na pozornicu na svakom skupu. Točno, to je floskula koja se provlači kroz cijelu kampanju, iako je razlika između dva predsjednička kandidata 3 godine, čini mi se. Jedan ima 74, drugi 77 godina. Trump je upravo i kroz tu brzi proces preboljevanja virusa korone i onaj triumfalan povratak u Bijelu kuću htio pokazati američkim građanima koliko je on vitalan, nepovjediv, stvoriti jedan mit ili kult oko sebe, što radi cijeli predsjednički mandat, dok je protukandidata htio stvarno prikazati kao dio establishmenta, odsluženog, izrabljenog političara, opterećene i godinama i obiteljskim tragedijama, koji više nema taj impuls ili nešto novo što bi ponudio američkim biračima. Međutim, smatram, ukoliko Biden postane novi američki predsjednik, da on ipak ima taj potencijal da primiri i pomiri podjele u američkom društvu. Idemo vidjeti što nam sve kažu naši gledatelji. Dakle, na Facebook stranici HRT-a otvoreno postavili smo pitanje što za Hrvatsku znači pobjeda Trumpa, a što Bidena. Kaže Toni Grossi, definitivno bi pobjeda Bidena za Hrvatsku bila bolji izbor jer Trump vodi vanjsku politiku usmjerenu protiv Europe i Kine. Geopolitički utjecaj Rusije na našem području za vrijeme Trumpa se znatno povećao. Ivica Hajdić, bez obzira tko god pobjedi, u interesu Hrvatske i cijeloga svijeta treba biti stabilnost i provođenje najvećih demokratskih načela. Nažalost, proteklo razdoblje kao i ovi izbori pokazuju svu ranjivost američke demokracije i izrazitu društvenu podjelu, što će se negativno reflektirati na svjetska zbivanja. Boris Otošek, Trump će pobjediti s 270 elektorskih glasova i ponovno pokrenuti američko gospodarstvo na stupanj prije COVID-19. Interesantno je da su mu pobjedu osigurali Latinoamerikanci u velikim gradovima, koji čine 10% siromašnog američkog društva i koji očekuju jačanje socijalne države Amerike, lakše zapošljavanje i minimalnu satnicu od 15 američkih dolara. Marko Polić kaže, za Hrvatsku bi mnogo bolje bilo kad bi pobjedio Biden. Riječ je o veteranu politike koji jako dobro poznaje stanje na Balkanu, a isklodniji je suradnji sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, Europskom unijom, NATO-om i Ujedinjenim narodima. Trump je izolacionist i nije mu ništa bitno osim SAD-a. Tomislav Bandov, pobjeda Trumpa kao predsjednika najmoćnije države na svijetu i s najvećim utjecajem u svijetu, još uvijek i unatoč Kini, za svijet pa i Hrvatsku znači očuvanje konzervativnih svjetonazorskih vrijednosti i vrijednosti kapitalizma, a pobjeda Bidena sve suprotno. I Vladimir Krušić kaže, Hrvatskoj je to svejedno, jedni i drugi vodit će brigu o svojoj zemlji i interesima Amerike. Profesor Jakovina, kad govorimo o Trumpu, on je konkretno Hrvatsku apostrofirao u jednom slučaju, ako se ne varam, a to je slučaj LNG terminala na Krku, odnosno inicijative Triju mora, još ideja maršala Plisutskog, ako se ne varam. Je li to u stvari trojanski konj protiv Brisela, protiv Europe koja počiva na ovom savezu Njemačke i Francuske? Mislim da Brisel ima puno manje izoštreno osjećaj prema inicijativi Tri mora, ali ono što je važnije za sve te zemlje koje su između Rusije i Njemačke, da Berlin i Moskva imaju o tome prilično problematičan stav. Kao povjesničar sam to ponovio više puta, imamo velikih problema ako postoji nešto što Moskva i Berlin ne žele,
a zemlje između njih žele. Takvih primjera gdje su one uspjele, a ove dvije sile nisu htjele, tih primjera u povijesti nema. Međutim, pustimo to, inicijativa tri mora, ako će donositi koristi ovoga, ne treba je odbaciti, kao što ne treba niti jednu drugu odbaciti. Čujem da u tom fondu ima dosta milijardi eura u ovom trenutku, pa se može koristiti za neke projekte. Apsolutno, ima dosta i u europskim fondovima, pa smo se pokazali dosta loši u njihovom povlačenju. Dakle, trebalo bi vidjeti možda ovaj mit oko konzervativnih vrijednosti. Dakle, koju od Trumpovih supruga bismo trebali pitati za njegove konzervativne vrijednosti? To bi možda gospodin ovoga mogao odgovoriti. Koji, Trump? Ne, gospodin Bandov, ovaj koji je bio jedan od vaših. Ajmo profesora Žižića pitati. Dakle, postoji ta neka svjetonazorski sukob u Americi, konkretno i na ovim izborima. Nismo ni spomenuli sve ostale kandidate koji su nekako marginalni. Čak je bilo i nekih Kanye West iz klana Kardashian, za kojeg se pričalo da se kandidirao isključivo zato da neke afroameričke glasove otme Bidenu kako bi Trumpu pomogao. Što vi mislite? Pa gledajte, normalno postoji jedan rascjep, postoji jedna polarizacija svakako na liberalni, konzervativni svjetonazor koji postoji, jer liberalni je više blizak demokratskoj, konzervativni i republikanskoj, naravno, ali to nije samo to. Naravno, na to se nastavlja i pitanje odnosa prema ekonomiji, ulozi države i tako dalje. Naravno, mi možemo govoriti, jedno je Trump kao osoba, kao i celebrity, jedno je, a drugo je zapravo ovo što njega imamo kao političara u ovom mandatu, kao američkog predsjednika. On pokazuje tu određene konzervativne sklonosti, prvenstveno zapravo gledanje njegova odnos prema zaštiti ljudskog života od začeća do smrti, imenovanja sudaca koji s tome zalažu, i on je privukao sigurno dio ljudi s takvim porukama i tim politikama. I na samom kraju, profesore Kureliću, dakle, hoćemo li sutra ovo vrijeme biti pametni? Hoćemo, sigurno. Vi prognozirate, dakle, da bi Biden mogao biti taj koji će sjesti u Bijelu kuću? Kako sada stvari stoje, da, ali kažem, tokom dana se dva put promijenilo. A noć je duga. Da. Noć je duga. Profesorice Luše, što vi kažete? Jutro je pametnije uvijek od večeri. Slažem se s profesorom Kurelićem, ali isto tako se ne bi zalijetala u prognozama. Čekajmo da se zadnji glas izbroji i onda ćemo naravno znati pobjednika. Dakle, Biden ili Trump znaćemo ili sutra ili do kraja tjedna ili kad Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država kaže svoje. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite s Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.